gdje se klasje svija. Tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija. Tamo gdje je rijeka Sava, tamo gdje su dobri ljudi, tu je moje rodno selo, uspomene stare budi. Tu je moje rodno selo, uspomene stare budi. Tamo gdje su vinogradi, tamo gdje su dobra vina, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija. Manje ćemo zabrati. Kaži gdje su ratnici, gdje su davni snovi, kaži gdje su grobovi, da li znade tko? Iznad polja makova blagi Lahor piri, zauvijek će živjeti hrvatski ratnici. Zauvijek će živjeti hrvatski ratnici. Da li ih cvijeće pokriva il divlja trava, da li će biti još grobova, kad će prestat to? Iznad polja makova blagi Lahor piri, zauvijek će živjeti. Minirano ove godine ako prođe, pa da se deminira, onda ćemo vjerovatno ako Bog da za buduće obilježavati upravo na Gracu. Evo samo bi se sad izmolili, pa onda ponovo se vratimo u selo nazad po protokolu idemo dalje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše. To je to. Molim? Možemo vas upati? Možemo. Nemojte ga fotati velikim stupanjem. 500, 600, to sve to bude. Ali si oni slabiji. Ovdje sad Ovi su imali muda. Da. Ne naoružani ovdje. A Danko, da se pogleda tu mi gledali da ne bi kakav. Vinko, a udar. Onda nisi znaš gdje bolje. Uvijek sad vidiš neko snimao i to ne piše Đorđe. će biti jako gledati. Scenarista. Ali unutra je bilo sigurno ko je to. Jeste li snimili ono da je minirano? Ako Bog da za 20 godina neće ljudi se sjetiti, a kad snimite onda to ostane.
Kaži gdje su ratnici, gdje su davni snovi, kaži gdje su grobovi, da li znade tko iznad polja makova blagi lahor piri, zauvijek će živjeti.